probuditi Grmeč, ima li vas? Gotovo je, hale! Kakve ovacije, kakve izlive emocija! Sviraj, sviraj, sviraj! Legendu Bosanske Krajine, čovjeka koji je teško zarađene novce u dalekoj Americi ulagao u svoj ranč, okupljao ljude, širio prijateljstvo i današnji odaziv publike to najbolje govori. Ajmo ih podržati da nas čuju u areni! Dižu li je, dižu gusta ljudi! To, samo lijevo stiga! No, daj! Još, ide lijevo! Pritišće vrijeme, pritišće publika! Još! Povedi lijevo! Još, povedi! Povedi, majdi! Još! Povedi! Još!
Obratite pažnju na žilavog ukretog dugo je šeta od stane do stane. Čukiće, Babića, pomođe vrhunska vožnja. Pozdrav za braću Lujiće iz Novske. Aplauz, podrška za usrčenost i borbu. Hoće li osvojiti Zanicu? Zanimljiva je taktika Majda Mešića koji Tarzana gura u pričuvu, čuva ga sa onim čuvenim rubinom u srednjoj, a vraća provjerene snage Cvjetka lijevo i desnoga Vinka. Je li to dobita kombinacija? Vidjet ćemo sada. Uči za Mešiće. Pušta, dobro.